Znate kada Ibn Mesud došao kod onih ljudi, kako bilježi vam Darimi, Ibn Wadah, u svome dijelu Bida, pa je ušao, pa je našao ljude kako sjede i zikaju halkama. I kaže jedan, hajmo 100 puta kaže subhanallah, idemo. Subhanallah, subhanallah. I svi zajednički u jedan glas subhanallah. Pa je ušao, kaže, što to radite? Kaže, brojite vaše grijehe. Grijehe svoje broj. Što moraš kazati? Imaš ono, onaj brojčanik, ste vidjeli onaj kako? Brojčanik ima, kada se zikri. Niste vidjeli, natakne se na prst ovako i pritišće. Kada kažeš subhanallah, pritisneš subhanallah. Kada kažeš subhanallah, danas sam 10 hiljada puta kazao subhanallah. Allah te zadužio da brojiš koliko puta kažeš i da to pišeš. Kaže, pišite vaša loša djela i njih brojite, a kaže, ne bojite se, vaša se došla dobra djela, neće upropasti, neće biti zanemarena. Što si radio, sigurno ćeš naći. Ali piši svoja loša djela, pa njih gledaj koliko imaš, a ne boj se, dobro je došlo gdje treba, i ako je bilo iskreno, sigurno će biti nagrađen za njega. Uzvišen je Allah, ti neće učiniti nepravde koliko zrno grušice, jer je nepravdu zabranio sebi, pa i nam učini nepravdu zabranio. Pa tako, ne znamo, znači, ništa od naših djela.